Bog je stvorio čovjeka prema svom liku i nijedan stroj koji je napravio čovjek ne može trajno zadržati sliku Boga. Zar je moguće da bi Bog napustio svoje vječne principe i dopustio jednom Francuzu u Parizu da svijetu da vraži izum? To je ulomak teksta lista Leipziger Stadtanzeiger, objavljen nakon 2. siječnja 1839. kada su sva evropska glasila izvijestila da je Louis-Jacques Daguerre izumio fotografiju. Daguerre je, koristeći se rezultatima svojih prethodnika, osobito su narodnjaka i ortaka Niepsa, godinama eksperimentirao s objektivom, tamnom komorom i pločama sa srebrnim jodidom, sve dok u jesen 1837. nije uspio fiksirati prvi pozitiv. Čak se i kralj Louis Philippe dao posve vjerno dagerotipirati, što je izazvalo podosta smijeha, jer vladara nije resila osobita ljepota. Začudo, novi izum imao je brojne protivnike, među njima i pjesnika Baudelaire. Dagerotipio je smatrao glupošću koja će postati jeftin, lak način širenja mržnje prema povijesti. Hrvatski se tisak ponio razumlije, pa je Gajeva Danica dageroizum ocijenila prevažnim otkritjem. Već je 1840. izvjesni trgovac Novaković snimio više zagrebačkih okolicah, te ih putem dagerotipije umnožio. U počecima fotografije u Hrvatskoj nekoga snimiti nazivalo se terminom ukipiti, pa su prvi fotografi dobili ime kipovah sačinitelji. Trebalo je podosta vremena da fotografi svoje teške kamere iznesu iz ateljeja. Iako su mnogi snimali i krajolike i gradske vedute, zagrebački fotograf Franjo Pomer prvi je ukipio jedan važan događaj. U prosincu 1866. na središnjem zagrebačkom trgu fotografski zabilježio veličanstvenu svečanost otkrivanja spomenika Banu Jelačiću, što je prva reportažna snimka u Hrvatskoj.